vrlo, vrlo bitan energetski resor. Ako situacija zaista bude ovakva, da nitko nije kriv, nema smjena, nema ništa, imamo dva čovjeka koji međusobno ne prijima. Nisam ja to rekao, vi želite smjenu danas, je li tako? Ne, mi želimo nečiju odgovornost, da se kaže koji je odgovornost. Smjenu danas i odgovornost, toga danas nema, mi o tome na predsjedništvu nismo danas razgovarali i to sam vam rekao. A da li će toga biti sutra ili drugi tjedan, evo vidite, vi ostavljate tu mogućnost, ali konkretno vaš kolega Bačić jučer nije ostavio takvu mogućnost, on je rekao nema, šteta nije nikad. Nije to kolega Bačić. Pa u tom stilu je išlo, kao nitko nije kriv ništa. On što rekao, on je dugo govorio, puno su ga ispitivali, možda je to sa sve izvučeno iz konteksta kako se to inače radi kod dugih tiskovnih konferencija i zato ja nastojim uvijek biti kratak i jasan. Ali vas uporno guraju pred medije zadnjih dana, zašto baš vas? Pa zapala me tako. Este pica.